Od nas, vladike Petra, blagorodnoj gospodi glavarima i starješinama i svijema čevjanima i cucama, drago pozdravljenje. Biće tri neđelje i više danah, od kako sam ja vama pisao jednu knjigu, moleći vas i zaklinjajući da vjeru bjelicama date, no ne imajući nikakva odgovora, eto šiljem gospodina Igumana Mojseja i gospodina Sima Milotinovića k vama, koji će vas od moje strane i od njihove moliti i zakumiti, kako što ve ja molim s ovijem pismom i jednijem Bogom vsedržiteljem i čestnijem krstom i presvetom bogorodicom i svom silom nebeskom i svijema svetiteljima, koji su od vijeka Bogu ugodili, pak i vašijem zdravljem i vašom srećom i svakim napretkom vašijem u tri puta i u tri hiljade puta zaklinjam, da se lijepo bratski dogovorite i da iz dogovora tvrdu i nepokolebimu Božju vjeru do mitrova dne svijema bjelicama date. Ja se nadam da ćete ove moje molbe i silne i strašne zaklate poslušati i vjeru do višerečenoga dnevi ufatiti. U te se dane i krvnik s krvnikom sastaje i mirno razgovara. Toga radi, opet vas molim i zaklinjam, da i vi učinite tako. Vpročem, jesam vaš dobroželatelj, na Cetinje, junija 5. 1829. Vladika Petar.